Binarni kod 110 projekt je koji provodi grad Požega s partnerima Veleučilištem u Požegi i Sindikatom državnih i lokalnih službenika i namještenika Republike Hrvatske, a ugovorno tijelo projekta je Ministarstvo rada i mirovinskog sustava. Binarni kod 110 sufinancira Europska unija u 100% iznosu. Iznos financijskih sredstava koje su dobivene ovim pozivom je 685.086,44 kuna. Projekt je prijavljen u sklopu poziva jačanje socijalnog dijaloga faza 3 i sufinanciran je iz Europskog socijalnog fonda operativnog programa učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. godine. Znači, cilj projekta Binarni kod 110 je jačanje socijalnog dijaloga kroz na lokalnoj razini kroz provedbu edukacija, čime se dodatno jačaju administrativni i stručni kapaciteti socijalnih partnera također na lokalnoj razini. U sklopu projekta kao završne aktivnosti na Veleučilištu u Požegi održani su okrugli stolovi na 6 tema, a peta je bila sustav motivacije i nagrađivanja. Ovo su konačne, finalne nekakve aktivnosti kojima se želi doprinijeti opet razvoj socijalnog dijaloga na lokalnoj razini. Prije ovih okruglih stolova imali ste brojne radionice, možete li nam reći malo nešto o tim radionicama? Može. Znači, provedeno je također 6 radionica sa različitim temama. Teme radionica i teme okruglih stolova povezuju se jedna sa drugom. Znači, teme su bile efektivno upravljanje stresom, kvalitetno upravljanje vremenom, lobiranje i pregovaranje. Ciljna skupina, znači osobe koje su sudjelovali na tim radionicama, su bili zaposlenici grada Požege i zaposlenici Veleučilišta, odnosno osobe koje su također i predstavnici u Sindikatu državnih službenika i zaposlenika Republike Hrvatske. Kako motivirati radnike za neki određeni projekt? Pa evo ovako, ja mislim da je sustav nagrađivanja općenito usko povezan naravno i sa sustavom kazni, a mi kao javne ustanove nemamo sustava nagrađivanja, sustava kažnjavanja itd. Tako da ta motivacija zapravo ovisi o nekakvim osobnim sposobnostima menadžera, voditelja, ravnatelja, koje se svode na razgovor, koje se svode na pokazivanje vlastitim primjerom, dakle na nekakvo stvaranje nekakvog pozitivnog okruženja. Ali prvenstveno zapravo tu značajnu ulogu, najznačajniju ulogu ima konkretno djelatnik. Dakle, ta motivacija mora proizaći iz njega da bi ona bila kvalitetna. Menadžer ju potiče, ali stvarna motivacija mora proizaći iz djelatnika. U praksi, naravno, razlike su među djelatnicima, neki su više motivirani, neki manje. Osobno smatram da bismo svi trebali biti više motivirani jer trebamo biti svjesni da kroz dobru motivaciju, pozitivnu motivaciju jedino možemo doći do napretka. Danas treba shvatiti da je motiviranje dakle jedna od ključnih funkcija menadžmenta. Pored planiranja, organiziranja, znači i praćenja uspješnosti. Zašto je tome tako? Iz razloga toga što je pretpostavka da svi možemo jednako naučiti, znači da svi imamo dostupnu tehnologiju, a razlika je sad samo u našoj motivaciji, znači koliko ćemo mi zapravo uspjeti doći do određenog uspjeha ili neuspjeha. Isto tako, trebalo bi istaknuti zapravo kako definirati dakle motivaciju. To je zapravo jedna pobuda koju mi izazivamo dakle prema nekomu ili nečemu kako bi dakle postigli određeno željeno ponašanje. Mi nemamo sustav nagrađivanja i da zapravo ta motivacija kod svakog radnika dolazi znači iz nekog osobnog, znači stava prema poslu i prema ustanovi u kojoj radi. Ja imam sreće pa su svi moji djelatnici zapravo odgovorni u svom poslu i obavljanju zadaća, tako da evo, to je što se tog tiče. Sustav motivacije i nagrađivanja, kako to funkcionira kod vas s kolegama koji su vam možda podređeni i vama koji su nadređeni, ima li to više nagrađivanja ili kažnjavanja i što je bolje? Pa mi smo nažalost u sustavu koji ne prepoznaje nagrađivanje,
On poznaje fiktivne bonuse i priznavanje nečijeg nerada, jer tako kao sustav malo provlači one koji nisu baš sjajni. Izvan tog sustava stvari su puno jasnije. Koliko dajete, toliko dobijete. Što više radite, više dobijete. Bonusi, odnosno nagrada, dolazi sa gledanošću, slušanošću, sa uspješnim projektom zbog kojega gazda kaže ok, dobit ćeš još nešto, neki dodatak. S druge pak strane, motivacija za sve to je postavljanje izazova od strane voditelja određenog projekta. Ako on to postavi dobro, da ti osjećaš potrebu da će tvoje sudjelovanje nešto promijeniti, odnosno nadodati, dovoljno si motiviran za uspješan rezultat. Pritom ne smiješ konstantno dobijati nagradu, nekad moraš biti i kažnjen da bi shvatio da nagrada nije nešto što dolazi zdravo za gotovo, nego uistinu je prepoznavanje tvog nekog uspješnog rada. Možemo, hvala lijepa, zaključiti profesora Marinac da očito za motivaciju trebamo barem dvije vrste predvodnika. E sad, je li bolje biti šef, odnosno vođa, što bi bilo korisnije za motivaciju? Pa motivacija može dolaziti, ovo što ste vi rekli, sa razine vodstva, odnosno menadžmenta, a može dolaziti i sa razine radnika od ozdo. Ja bih to nazvao ovaj prvi slučaj od ozdo, a ovaj drugi slučaj od ozdo. Ujedno za motivaciju mogu biti važni unutarnji čimbenici, a mogu biti i vanjski čimbenici. Pogotovo na motivaciju što se tiče unutarnjih čimbenika, oni znači nisu, ne ovise o financijskim sredstvima, to su obično želja za napredovanjem, odnosno želja za učenjem, a dok što se tiče vanjskih čimbenika, motivaciju, znači potiču nagrađivanje, plaća itd. Gospođo Kerr, možda iz perspektive Zavoda za zapošljavanje, iako se bavite provođenjem projekata, svaki projekat je novi izazov, treba motivirati nekoga koji još od prošlog puta nije dobio nekako posebno priznanje za svoj rad. Koliko je često takva situacija, imate li u zavodu mogućnost možda nagrađivanja svojih ljudi? Pa ovako, prvo ću reći da ste u pravu. Tržište rada je znatno dinamičnije danas nego što je bilo prije 10 godina, a možete misliti na 20-30 godina i mi se svi tome moramo prilagođavati, bilo zaposleni, bilo nezaposleni. U Zavodu za zapošljavanje mi smo javna ustanova, ista je situacija kao i, kao što je rekla gospođa Šutalo, znači materijalnog nagrađivanja nema. No ja moram reći da kako je to tržište rada dinamično, tako i mi kao djelatnici dobimo stalno neke nove zadatke, nove izazove, evo i projekti, mi ih nismo radili unazad 10 godina. I tu djelatnici koji se žele osobno razvijati profesionalno dobiju priliku da na tome rade. I događaju se promocije, događaju se otvaranje novih odjela, jednostavno moguće je napredovati. I sustav je trom, ali ipak mislim da mi radimo u dobrim uvjetima, znači postoje ti neki nematerijalni motivatori. Ja sam radila u privatnom sektoru gdje sam radila minimalno 10 sati dnevno, nakon toga sam došla u ovaj sustav i jako ga cijenim. Znači imaš normalnu pauzu, ugodno radno okruženje, djelatnike koji svi surađuju, menadžment koji je pristojan i ja to izuzetno cijenim. I tako da mislim da mi kao djelatnici smo motivirani da radimo nekakvim nematerijalnim uvjetima i ako želi više, pružamo se, doista u mom kolektivu se pruža mogućnost da ti ako imaš motivaciju da radiš sa određenom skupinom ljudi, da to menadžment prepozna i pusti da se razvije u tom smjeru. I možda je to sporedno, mi služimo nezaposlenima i mi puno radimo na motivaciji nezaposlenih, jer tu je zapravo prava borba, održati motiviranost. Nakon što ste poslali 40 zamolbi, poslati 41. Što očekivati od nadređenog u trenucima? Kako da se postavi ljudi prema tome, odnosno jesu li zaposlenici dovoljno uvijek i nekli do te mjere da bez obzira što nadređeni napravio, da će sve onako biti joj tako uvijek.
Čujte, postoje nam razno razne vrste nadređenih i razno razne vrste upravljanja. Na mojem skromnom mišljenju je bitno da nadređeni jasno i transparentno, znači komunicira svaki cilj etapno, znači kako bi to jednostavno stvaralo, znači jednu jasnu viziju, jednu jasnu misiju kud mi želimo, znači jednu transparentnost organizacije, gradeći na taj način jedna zajednička uvjerenja, znači stavove, mišljenja, što je dobro, što je loše u svom tom nekakvom progresivno turbulentnom procesu da bi došli do određenog cilja ili ne bi. Gospođa Podoljak, u turizmu, u dinamičnom poslu, lijepo je skupljati nagrade, dobijati priznanja, odlične revijue na TripAdvisoru i na sličnim platformama. Kako u tom sustavu dokazati nekome da nešto radi krivo, odnosno ako je treba kazniti ga, i je li to uopće moguće u sustavu Hrvatske turističke zajednice? Pa ovako, kazna je meni tako neprihvatljiva uopće riječ, mislim da samo treba suočiti s onim što je učinio. Kad se s nekim, to je isto pitanje menadžera, može li on to učiniti, ali to je neminovno. Dovede vas neka situacija kroz mjesece da već trpite, da onda morate to reći. Tako da u pravilu kad se to jednom napravi, onda više nemate problema sa suočavanjem sa time. Čovjeka treba suočiti s time što je učinio, što nije dobro i jednostavno vidjeti kako možemo zajedno popraviti situaciju. To je recimo unutar ureda. Pitali ste vezano uz kaznu vezanu uz djelatnika recimo koji nije odradio zadatak, a sam je... Da, to je meni situacija, jednostavno imala sam takvu situaciju, sjećam se da sam jedno vrijeme onako mislila kako će se popraviti, kako će riješiti sam, kako vidio da ja to mislim, sve ja to nekako usput i onda sam zapravo shvatila da trebam sjesti s njim jedan na jedan, nikad ne treba kažnjavati ljude, kažnjavati pod navodnicima, razgovor pred drugima da ga se osramoti, nego uvijek jedan na jedan i onda razgovor, iskreni razgovor kojim kažete što točno nije u redu i što bi trebalo biti bolje i što on misli o tome ili ona. I na taj način sam zapravo uvijek dolazila do rješenja, s tim da nekako znam kad je nešto krivo napravljeno da nije to možda namjerno, ali bila sam u situacijama da sam to redovito rješila na taj način. Mi smo mali muzej, specifičan muzej, zato što je nas 11 sada, ali 10 žena. Ja osobno sam više za ovaj ležerniji pristup, znači, ali zapravo u ovih godinu dana koliko sam ja na mjestu ravnatelja, ja više radim na sebi, više radim na svojoj samokontroli, više sam postala u nekom smislu psiholog, a manje ovoga netko ko kaže moraš. Jer shvatila sam da zapravo kad tjerate ljude da nešto naprave, dobijete kontraefekt. Po meni, znači osoba koja vodi sustav, koja vodi ustanovu, prva i osnovna stvar koju mora imati kao takvu karakteristiku osobnu je dobra organizacija. To se od nas očekuje. Dakle, dobra organizacija na prvom mjestu, ne samo u tim nekim specifičnim okolnostima kakva je bila naša selidba, nego i inače. A druga stvar koja isto tako djeluje varijanta na motivaciju je ono prvi, kako se kaže, prvi ispred jednakih. Da, ja sam nosila namještaj, ali s druge strane ne mogu ja ni očekivati ni tražiti razgovorom ili nekakvom nalogom da djelatnik dođe na vrijeme na posao ako ja ne dođem na vrijeme na posao, da ne završi svoje zadatke ako ih ja ne završim itd. Znači, tu mislim da mi igramo vrlo važnu ulogu. Ne možemo očekivati od djelatnika da budu bolji od nas. Znači, mi moramo pokazati primjer. A vezano uz ove stilove vođenja, ja sam malo duže ravnateljica, ne puno duže nego Mirela, ali ipak malo duže i htjela bih baš podijeliti svoj primjer s vama. Znači, ja kad sam postala ravnateljica, definitivno mi je bilo u glavi da ja neću biti taj nekakav autoritaran vođa, jer je moj prvi ravnatelj u jednoj školi bio takav. Znači, meni je to bilo strašno. Dakle, ono, šef po profilu, jel? Vrlo strog, vrlo opasan, metode su bile vikanje i nekakve kazne itd. Meni je to bilo strašno i rekla sam nikad, ja takva ne želim biti. I postavila sam se vrlo prijateljski prema djelatnicima, dakle sve razgovor, dogovor, pola sata priče, pa ona više voli raditi na ovaj način pa se ti uvjeti omoguće, ona voli onako pa se to omoguće itd. Kad ti pustiš to, tome,
tom, dakle, potpuno slobodnom demokratskom vođenju dođeš do zaključka do kojeg sam ja došla nakon svojih 6 godina iskustva, a taj je da to nije dobro. Govoriti o motivaciji u zemlji u kojoj je prosječna plaća takva kakva je, je nezahvalno. Govoriti o nagrađivanju u zemlji je nezahvalno, ali shvatiti da nagrađivanje i motivacija mogu funkcionirati i bez financijskih sredstava pokazivanjem primjera, to smo pokušali pokazati u ovoj panelici i zaplješite mojim panelistima, preživjeli su.